Onome tko ljubi, čuvat će moju riječ, pa će i otac moj ljubiti njega i k njemu ćemo doći. Aleluja! Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetoga Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima. Vama koji slušate veli, ljubite svoje neprijatelje, dobro činite svojim mrziteljima, blagoslivljajte one koji vas proklinju, molite za one koji vas zlostavljaju. Onome tko te udari po jednom obrazu, pruži i drugi. I onome tko ti otima gornju haljinu, ne krati ni donje. Svatkomu ko od tebe ište, daj, a od onoga tko te tvoje otima, ne potražuj. I kako želite da ljudi vama čine, tako činite i vi njima. Ako ljubite one koji vas ljube, kakvo li vam je uzdari? Ta i grešnici ljube ljubitelje svoje. Jednako tako, ako dobro činite svojim dobročiniteljima, kakvo li vam je uzdari? I grešnici to isto čine. Ako pozajmljujete samo onima od kojih se nadate dobiti, kakvo li vam uzdari? I grešnici grešnicima pozajmljuju da im se jednako vrati. Nego ljubite neprijatelje svoje, činite dobro i pozajmljujte ne nadajući se odatle ničemu. I bit će vam plaća velika i bit ćete sinovi Svevišnjega jer je on dobrostiv i prema nezahvalnicima i prema opakima. Budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdan. Ne sudite i nećete biti suđeni. Ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Praštajte i oprostit će vam se. Dajte i dat će vam se. Mjera dobra, nabijena, natresena, preobilna, dat će se u krilo vaše, jer mjerom kojom mjerite, vama će se za uzvrat mjeriti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, Isus danas pred nas stavlja nimalo lak zahtjev. Ljubite svoje neprijatelje. Prvi mogući obrambeni mehanizam može biti taj da kaže, pa ja nemam neprijatelja. Možda i nemamo neprijatelja u strogom smislu riječi, ali svatko od nas ima one kojemu je lakše ljubiti i one koji nam je teže ljubiti. One kojima je lakše činiti dobro i one kojima je teže činiti dobro. Lako je biti dobar s onima koji su nam simpatični, koji s nama dijele ista mišljenja, s prijateljima vjernicima. A što je s onima koji to nisu? Ljubiti takve i tekako košta. Ljubav je danas često svedena samo na osjećaj. Družimo se i volimo se jer se zajedno osjećamo dobro. Prava ljubav, kršćanska ljubav puno je više. Ljubiti drugoga radi njega samoga, željeti mu dobro. Kad Isus kaže da ljubimo svoje neprijatelje, zasigurno ne misli da to moramo činiti tako da prema njima pokazujemo neki pozitivan, emotivni odnos. Božja ljubav nije samo emocija. To je životni stav. To znači da na ovome svijetu ne postoji nitko za koga bih ja želio da ne bude u kraljevstvu Božijem. S ovom zapovjedi, ljubite svoje neprijatelje, možemo pomisliti
da svoju čast dovodimo u pitanje. Kada čitamo Bibliju, primijetit ćemo da je čast jednog čovjeka bila vrijednija i od samoga života. Naša čast nije uvjetovana čašću koju ovdje dobivamo na zemlji. Naša čast je svemirskih razmjera. Ona proistječe od samoga Boga. Kakve god da nas svijet doživljava, bili bogati ili siromašni, bili obrazovani ili ne, bilo koji status da imamo, mi smo djeca Božja. To je čast svemirskih razmjera. Budite milosrdni kao što je Otac vaš milosrdni. Isus od nas traži da ličimo našem nebeskom Ocu milosrđe. Milosrđe je najveća Božja karakteristika. Kad opisujemo Boga, vrlo često ističemo njegovu pravednost. Sam Bog kao svoju najveću osobinu ističe upravo milosrđe. S pravednošću je spreman čekati ukoliko milosrđe ne ostvari pozitivan učinak. Moramo vjerovati da Isus od nas nikada ne traži više od onoga što možemo. Sjetimo se u ostalom da riječ kršćanin ima kao korijen riječi Krist i da ako se nazivamo kršćanima, trebamo slijediti njega i ono što nam on govori. Mi kršćani u društvu predstavljamo crkvu. Na kraju krajeva predstavljamo samoga Boga. A predstavljamo li ih na pravi način? Ako smo zatvoreni samo u krug onih koji su nam simpatični, bliski i istih ideja, tako ostalima šaljemo krivu sliku o crkvi i o Bogu. Naš Bog je Otac svih ljudi. Naš Bog ljubi jednako i prijatelje i neprijatelje. Kršćani ne bi trebao govoriti. Ja sam njega zauvijek prekrižio. Minimalno što možemo učiniti u takvim situacijama je dati sve od sebe. A hod odnosa onda naravno ovisi i o drugoj osobi. Tko smo mi da nekoga drugoga zauvijek prekrižimo? Sjetimo se kako nam Bog prašta i nikada nas ne ostavlja. Što bi bilo kad bi se Bog vodio našom logikom? Božje je milosrđe besplatno i neizmjerno. Kaže Isus, i kako želite da ljudi vama čine, tako činite i vi njima. Ovo pravilo se često izokrene u sljedeće. Sve što ne želite da ljudi vama čine, ne činite ni vi njima. Međutim, Božja ljubav nije pasivna. Ona je aktivna. Ona nešto čini. Čini dobro drugim. Kao kršćani često volimo raspravljati o određenim stvarima, jesu li one grijeh ili nisu. A preskačemo nešto ključno, nešto zapravo i što nismo počinili. Ne pokazati ljubav prema čovjeku kad za to imamo prigodu. Ne pokazati mu milosrđe. Ne oprostiti. Jedno moramo znati, kad god pomislimo da smo bolji ili veći od drugoga čovjeka, pa taman taj čovjek bio i najveći grešnik, u Božijim smo očima automatski manji. Molimo Boga za istinsku poniznost, jer kad je čovjek svjestan sebe i svoje grešnosti, teško da će osuditi drugoga. Kad pogledamo Isusov zahtjev, da onome ko nas udari okrenemo i drugi obraz, u kontekstu cjelokupnog Isusovog djelovanja i propovjedanja, vidit ćemo da ne trebamo doslovno krenuti drugi obraz. Kad nas netko udari, povrijedi, trebamo ne samo oprostiti taj udarac, nego jasno dati do znanja da ćemo oprostiti svaki drugi udarac koji će nam se dogoditi u budućnosti. Ali u isto vrijeme učiniti sve da ne dođe do drugoga ili sljedećeg udarca. Ne prepustiti se pasivnom primanju udaraca, nego aktivno sudjelovati u sprječavanju udaraca i to Isusovim načinom. Kada je Isusa udario onaj vojnik,
그래서 Isus mu odmah oprašta, ali jasno postavlja pitanje. 그 잘못을 용서하는 것입니다. 오프라시탐 디우다렛 내 사모와 내고 이스와기 슬레디치 알이 이데임 우치니티 스레 다네 도제 두우다라냐 코이 보리 이메네 이 테베 갓 유우다 폴룹셈 이스다에 이수사 이수스가 우슬로우다오 그리아테 사미임 티임 오프라시타 알이 야스노 이메누 예 그리에 폴룹셈 이스다에 시나 초비에치 이수스 예 야스 Opraštam ti, ne samo ovu istaju, nego i svaku drugu, ali neću odustati u borbi da ne dođe do istaje koja uvijek više šteti tebi nego meni. Uvijek je potrebno oprostiti. To je temeljni stav Kristova učenika. Oprostiti ne samo za učinjeno, nego unaprijed oprostiti i sve ono što će se dogoditi u buduće. To je zahtjev koji Isus stavlja pred nas, jer zna da će se samo na taj način nasilje zaustaviti. Nastojimo prihvatiti ove Isusove riječi i živjeti. Na taj način izgrađujemo kraljevstvo Božije. Amen. 하나님의 나라를 건설하도록 합시다. 아멘.